Redakcija portala se ograđuje od stavova i mišljenja iznesenih u tekstu i komentarima. Svi stavovi i mišljenja komentatora odražavaju stavove i mišljenja isključivo onih koji ih postavljaju. Komentari u kojima se na bilo kojoj osnovi vrijeđa ili narušava integritet i ličnost pojedinca ili grupe ljudi bit će sankcionisani, kao i autori tih komentara. Djed Mraz je krenuo na put oko svijeta, a ovdje ga možete pratiti uživo. Djed Mraz je krenuo na put oko svijeta na kojem će unutar jednog dana mališanima širom svijeta pod borom ostavljati poklone. Oni kojima Božić još nije stigao uz pomoć modernih tehnologija, djedicu će tako moći pratiti u realnom vremenu i vidjeti gdje se trenutno nalazi. Djeda Mraza možete pratiti na telefonima, tabletima ili desktopima zahvaljujući Googleu. Djedicu već decenijama prati i NORAD, organizacija koja čuva američko nebo. Na njihovoj 3D karti svijeta moći ćete posjetiti Sjeverni pol, ali i zaigrati niz igara dok gledate gdje je Djed Mraz ili pogledati niz video snimaka o njemu.